12. kolovoza srijeda, u 10 sati je polaganje vijenaca kod križa, odnosno na trgu Širokobrijeških žrtava. 10.15 je svečana sjednica gradskog vijeća. Ta isti dan u večer, u 9 sati imamo večer folklora i kulturne baštine, isto na 14. kolovoza imamo zabavni glazbeni program večernim satima. Nastupaju Širokobriješke pop-rock grupe i 15. kolovoza središnje mjesto slavi 11 sati i u večernjim satima 21 sat je nastup Željka Bebeka. Ovaj program je vrlo skroman i nastojali smo da se ne preklapaju program 19. obilježavanja blagdana Velike Gospe sa programom ovi, da se ne bi preklapali. Nastojali smo naći termine koje se neće preklapati sa 19. odnosno da ne bi ljudi bili na jednom ili na drugom mjestu smetali. Ja ću malo reći i o radu gradskog vijeća, protekle godine dana, protekle svečane sjednice. Održali smo, statistika jedna, održali smo 9 sjednica, preko 120 točaka smo obradili, dnevnog reda, 5 broj zaključaka, odluka, možda se najznačajnija odluka odnosi na usvajanje zakona o gradu Širokom Brijegu, onda usvajanje privremene statutne odluke Širokog Brijega, po kojoj i danas funkcionira grad, to je prelazna odluka, onda rebalans proračuna i tako dalje. Rad gradskog vijeća, ja kao predsjednik gradskog vijeća, počinjem vrlo dobrim, čak možda i odličnim, iako broj stranaka, ali je suradnja među strankama dosta dobra, posebno na točkama koje se odnose i odličnim rješenjima, koje se odnose čisto za opće dobro. Uspjeli smo u vijeću postići ono da je, pošto radi se lokalno razine, tu nema nekakve velike politike, da možemo se sad tu stranački mi razilaziti oko ovih, bez obzira koliko su složenije ili manje složenije teme, tako da smo uspjeli ovdje naš slogan na Široki Brijeg na prvom mjestu postići na tom vijeću, uglavnom tu bude rasprava, ali ja znam nekad je se to dole ispolitizirati. Što god počneš raspravljati to se neslaganje i politikanstvo je bilo, a sad je toga nema, vrlo malo je skoro nimo i to mi je drago što smo uspjeli to postići da nam je Široki bude na prvom mjestu, kako rekao, ima bez obzira iz koje stranke i opće, mi smo svi Široko bježali, ko god ima nešto pametno reći i može reći i onaj ko nije vijećnik i kao građanin, kao i onaj koji je ostvario to pravo.